Dan sedmi. Mesija za mage. Kad se Isus rodio u Betlehemu judejskom, za vrijeme kralja Heroda, dođeše s istoka magi u Jeruzalem i upitaše: gdje je novorođeni kralj židovski? Vidjesmo naime gdje izlazi njegova zvijezda i dođo smo mu se pokloniti. Matej 2, 1 i 2. Za razliku od Luke, Matej nam ne govori o pastirima koji su došli posjetiti Isusa u štalici. Njegov fokus je odmah na strancima, poganima, ne židovima, koji dolaze s istoka slaviti Isusa. Dakle, Matej od početka do kraja svog evanđelja Isusa opisuje kao univerzalnog Mesiju za sve narode, a ne samo za židove. Ovdje su prvi štovatelji dvorski čarobnjaci ili astrolozi ili mudraci koji nisu iz Izraela već s istoka, možda iz Babilona. Bili su pogani, tako da su ih obredni zakoni Staroga Zavjeta držali nečistima. Na kraju evanđelja po Mateju Isusove posljednje riječi su: dana mi je sva vlast, nebeska i zemaljska. Zato idite i učinite sve narode učenicima mojim. Matej 28, 18 i 19. Ovo ne samo da je otvorilo vrata za nas pogane da se radujemo Mesiji, nego je i dodalo dokaz da je on Mesija. Naime, jedno od opetovanih proročanstava bilo je da će narodi i kraljevi zapravo doći k njemu kao vladaru svijeta. Naprimjer, Izaija 63 kaže: k tvojoj svjetlosti koračaju narodi i kraljevi s istoka tvoga sjaja. Dakle, Matej dodaje dokaz Isusovu mesijanstvu i pokazuje da je on Mesija, kralj, ispunitelj obećanja za sve narode, a ne samo za Izrael.